Stiglo nam je i vrijeme odlaska na Kvarner. Slikom i tonom iz Primorja i Gorskog Kotara javljaju se kolege sa kanala RI. Pogledajmo sa kojim vijestima. Majstorski ispit više neće biti potreban za registraciju obrta ukoliko osoba odgovarajućeg srednjeg strukovnog obrazovanja ima najmanje 15 godina radnog iskustva u toj struci. Sezonski obrt moći će trajati 9 umjesto 6 mjeseci, te više neće biti ograničen na određene djelatnosti. To su samo neke od promjena koje donose izmjene Zakona o obrtu, upućene u saborsku proceduru. Novi zakon unosi nekoliko promjena kojima je cilj prije svega liberalizacije uvjeta za obavljanje obrta, ukidanje prije svega administrativnih opterećenja te osiguravanje učinkovitosti primjene Zakona o obrtu. Znači osoba sa odgovarajućom školom, znači na primjer automehaničar, kao što je predsjednik rekao, i 15 godina staža u tom zanimanju, osoba će imati pravo otvoriti obrt bez polaganja majstorskog ispita, tako da je to baš velika razlika. Najveće promjene ipak tiču se obrazovanja. Pomoćnički ispit preimenovat će se u naučnički, polagat će se pred neovisnim povjerenstvom, te će po novom biti obavezan za učenike koji završavaju strukovno obrazovanje. Morali smo naglasiti da je bio jako mali odaziv djece koje su se dobrovoljno odlučile da uđu u pomoćnički ispit. Mi smatramo da pomoćnički ispiti su kruna, to jest šlag na tortu završetka strukovne škole i svakako je to provjera znanja kako teorijskog, tako i praktičkog djeteta koji izlazi iz strukovne škole, koji se mora pojaviti na tržištu rada. Strukovni kurikulum od sada će izrađivati Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta. Isto će ministarstvo davati i suglasnost na plan strukture upisa učenika u obrazovanje za obrtnička zanimanja. Čime se osigurava neposredan utjecaj gospodarskog sektora na strukturu upisa. Želimo i ono što naglašavamo već dugi niz godina pratiti potrebe tržišta rada sa obrazovanjem za strukovna zanimanja. Još jedna novost tiče se evidencije i verifikacije ugovora o naukovanju. Vodit će ju Hrvatska obrtnička komora putem interaktivne aplikacije e-naukovanje, a s radom nastavlja i Centar za mirenje pri Hrvatskoj obrtničkoj komori.